Stilur je bio značajno prometno čvorište od kojeg su se granala dva magistralna pravca, velike gospodarske važnosti za rimsku Dalmaciju i carstvo općenito. Jedan je vodio na rudarsko područje Srebrenice, Argentarija u istočnom dijelu Bosne i Hercegovine, dok se drugi usmjeravao jugoistočno na trgovačku luku Narona, vid kod Metkovića, u dolini rijeke Neretve. Cesta na Samoreću danas je sačuvana dužine otprilike 500 metara, dok njena širina se uglavnom kreće u rasponu 4 do 6 metara. Na pojedinim dijelova vidljivi su ostaci kalderme sa pripadajućim rubnicima i podzidama. Te isto tako kolotečine kao materijalni dokaz intenzivnog plovnog prometa na ovoj cestovnoj dionici tijekom antike. Što koliko je to izdignuto? Lijepa šparovica. Zmija? Čekaj, gdje? Sad je tu vrti. Miruj. A svida boju i to nije. Prevelika. Ne pari mi otrovna, ono neka... Blavor, šta? Siva, moguće blavor, da. Ta cesta je sad tu dovela. Znaš koji pauk je po njoj šeta? Vidio sam par paukova manji. Paučina. Ovdje je neka šeloba. Šeloba. Vidiš sad tu za ravno iće nemoguće. Da, šikara je, ali ovo je 100% cesta. A je? To je nastavak, vidiš kako je sve nekako ukršteno. Da. Obrubljena ovim gomilama i... Ovo je sve bija kamen, samo čan. A točno se vidi da je vama. Evo neka tabla tamo. Di? Vidiš malo. A se ne vidi, jer ovo je okrenuto na drugu stranu. Minsko polje. A,